Danas pauziramo s maslinama i idemo na laganu planinarsku turu iznad Gradca. Tura kreće točno sa magistrale, tako da ako idete iz smjera Ploča, ulazak na stazu je nekih 100 metara prije skretanja za Gradac. Ako dolazite iz smjera Makarske, ulaz je 100 metara iza skretanja u Gradac. Malo prije smo spomenuli Gradac, a Gradac je najjužnije mjesto Makarske rivijere i vidikovac Vrisje na koji danas idemo nalazi se točno iznad njega. Nakon nekih 10 minuta dolazimo do jednog od najpristupačnijih penjališta Makarske rivijere, penjalište iznad Gradca. Odlično je za početnike, ima negdje oko 10 smjerova i sad ćete vidjeti kako to izgleda. To je to, ova strana koja je u hladu. Tu su dosta lagani smjerovi, odlični za početnike. Ova osunčana strana je nešto malo teža, ali i dalje prihvatljivo. A osim što se nalazimo na najjužnijem dijelu Makarske rivijere, nalazimo se i na najjužnijem dijelu Biokova i koračamo stazama koje su gradili stari stanovnici ovih krajeva i kojima se uvijek iznova divimo.
Uspon na Vrisje nije težak, do vrha vam treba oko sat vremena i cijelo vrijeme staza ima odličan pogled na Gradac, more i Pelješac i obližnje otoke. I na samom kraju dolazimo do mjesta gdje se nalaze dva vidikovca, a to su Adrion i Vrisje. Adrion je staro ime za planinu Biokovo i to ime lokalnog planinarskog društva iz Gradca. Evo ga, idemo prvo na vidikovac Adrion. S oba vidikovca vide se poluotok Pelješac, otok Hvar, u daljini je Brač i tu ispod je Gradac, iduće mjesto je Brist, nakon toga Podaca i ostala mjesta tamo su iza Zaostrog, Drvenik, one se baš i ne vide. Tu je južni dio Biokova i vrh koji se vidi u kutu, to je Sveti Paškal. Idemo sad i na drugi vidikovac, to je vidikovac Vrisje, koji je nekih 20 metara viši od vidikovca Adrion.